Hvala svi, Marija. Poštovani gledatelji Laudato televizije, dobrodošli u emisiju More milosrđa. S nama je večeras jedna zanimljiva gošća koja je, možemo predstaviti kao akademsku glazbenicu i profesoricu glazbeno-teorijskih predmeta, doktoricu znanosti Denis Vasilj. Dobro večer, draga Denis, dobrodošli u More milosrđa. Dobro večer, lijepo. Hvala vam. Evo, vaša glazbena karijera zapravo je, to jest tvoja, bolje rečeno, je dugotrajna. I međutim, ono što bih na početku volio izdvojiti, da si tek nedavno doktorirala. Da. Pa ajde, zapravo ćemo početi malo s tim. Što je trebalo toliko godina da tek sada se dogodi obrana doktorskog rada? Pa to je vjerovatno bila Božja volja. To je toliko jedna zanimljiva, duga priča da ne znam da li bi nam bila dovoljna ova emisija. Naime, ja sam kao mladi profesor vrlo brzo postala majka i vrlo brzo dala otkaz na tom radnom mjestu da bi ostala sa svojom djecom. I kako je život tekao uz mog muža i djecu, ja sam se jednostavno odrekla na neki način jednog dijela svoje glazbeno-pedagoške karijere. I u jednom trenutku života moj suprug je rekao, ženo, sad je vrijeme da ti to nastaviš. I ja sam 2009. upisala u stvari taj doktorski studij koji je malo potrajao, stjecao okolnosti i života. I evo, prošle godine doktorirala. Sigurno s jednim velikim razlogom, jer osoba koju sam pisala doktorat, profesorica Eli Bašić, je osoba koja me prva uvela u to glazbeno-pedagoško iskustvo rada s djecom. I na neki način njoj nije omogućeno u njenoj 59. godini da obrani doktorat zbog političkih nekakvih određenih konteksta. I kad je pozvana na Humboldt univerzitet u Berlinu, jednostavno nije mogla dobiti vizu za izlaz iz zemlje i nije doktorirala. I ja sam evo u tim njenim godinama doktorirala. Sigurno je to bila Božja volja. Da, zanimljivost je da je Eli Bašić zapravo majka poznatog glumca Relje Bašića. Da. Vratit ćemo se kasnije na to. Ajmo početi sa ovim prvo samo ime, Denis, a žensko. Pa kako je došlo do toga? To su moji roditelji, naravno, zaslužni za to vrlo zanimljivo ime. Mislim da je bila... Nije Denis, nego Denis baš. To je bilo onako jedno univerzalno, internacionalno ime koje je moglo biti u svakoj zemlji na isti ili na različit način izgovoreno. Drugo, mislim da je bilo malo mode. A drugo, u to vrijeme je bio aktualan Denis Vragoljan. Jer ja sam po svom nekom tako određena po svom temperamentu, ali vrlo slično njemu. Još ta Vragolanka? Da, kao dijete, tako jedno. Dobro. A ima jedna zanimljiva činjenica koju si mi ispričala, da si nekoliko puta čak dobila poziv za vojsku. Bilo je jako zanimljivi situacija u mom životu. Jedna od tih je poziv na regrutaciju u vojsku, gdje sam ja morala fizički doći, jer niko nije vjerovao. Bez obzira na izvod iz matičnih knjiga rođenih, ali sam morala potvrditi da sam djevojka. A nije si dobila napas da odeš u vojsku? Ne. Jedino što sam se u životu bavila streljanjem, tako da sam... Opa, znači ipak nešto je. Da, imam i dozvolu, tako da je to bilo nešto što je... Pa dobro, ti možda disciplina nekakva u životu bila bitna, pošto već spominjemo vojsku, pa kao nekakva disciplina, ima tu kakve poveznice? Pa ima zasigurno, jer moji roditelji su vrlo bili disciplinirani roditelji, kod nas se znao red, bili su zadani, jako zadani okviri načina života i discipline i reda i odrađivanje svojih zadataka, tako da me to možda odredilo i umanjilo taj temperament moj. Dobro, sad ćemo krenuti na ovaj jedan dio koji je zapravo nekako tematski uvijek dio moje emisije, More milosrđa, to je vjera. Zanimljivo je da ti zapravo nisi urođena u vjerničkoj obitelji, nego si tek kasnije zapravo primila sakramente. Kako je to izgledalo? Djelomično istine, jer moji roditelji su imali sve sakramente, ali eto, stjecaj okolnosti i života, u crkvu se odlazilo kriomice u to vrijeme u Splitu, tako da ja ne mogu reći da sam provela djetinjstvo na misama. To je bilo sve u večernjim satima, kriomice kod časnih sestara
u Čirilmetodskoj ulici gdje je mama uvijek Ančela, vodila. Da. Je li bilo kod tvojih baka i djedova vjere? Da, ili... kod djeda da. Pogotovo sa očeve strane. Moji roditelji su moj tata iz Tučepi. Oni su svaku večer molili. To je bilo poznato u selu da se kod njih moli krunica. Ali eto, život je i mog oca odredio jer su njegovu mamu doslovno zaklali na bunaru. Zato što je krila dječake iz sela i eto, jedan čudan kontekst života mog oca koji se onda jednostavno odmako od Boga. Ono, zašto Bože, jel? Da, i onda zapravo kasnije ti si upoznala svoga muža. Tako je. Vrlo mlada. Vrlo mlada, sa 17 godina. I odmah si znala to je to. Mislim da je on znao da je to to, a ja sam samo krenula za njim, da. Kako je izgledao taj prvi susret? Kako je izgledao, ja njega nisam zamijetila, međutim, uvijek je pričao pokojni Zvonko Zmazek, novinar, kad me vidio moj suprug, rekao je, ovu djevojku treba ženiti. On je odlučio, ne ja. Da, on je iz Međugorja podrijetlom. Njegovi roditelji su podrijetlom iz Međugorja. Njegov otac je rođen 1896. godine i on je postavljao sa par ljudi onaj križ Međugorju. Da ima jedna velika i lijepa povijest te obitelji. Njegova braća, svi su oni otišli u Ameriku ili jednostavno bili su vjernici i veliki Hrvati jednostavno nisu našli ovdje svoj životni prostor. I ti se unatoč tome što nisi imala sakramente vjenčala u crkvi? Da, da. Kako to? Pa lijepo. Tako je, bilo je moguće. Mi smo se vjenčali u Dubrovniku, u Svetog Mihovila i znam da je suprug trebao preuzeti odgovornost da će se djeca odgajati u kršćanskom, jel, katoličkom duhu. I onda je to bilo moguće. S tim da savjetovao je mladi svećenik kako stignem na par njegovih razgovora vjeronauka. Međutim, nije bilo za to vremena i to sam ja rekla, to ću ja jednom onako u miru. A pa jesi išla s njim na svete mise? Od tad svaku nedjelju. Evo, to mogu se pohvaliti svaku nedjelju. Što ne mogu reći da je moj suprug išao. Moj suprug je radio i noćni posao, tako da nije bio uvijek u mogućnosti, ali ja s djecom uvijek. Znači, ti si zapravo preuzela vjeronauk za djecu na neki način. Da, trebala sam odgovoriti na silna pitanja moje djece koje nisam znala. Troje djece imaš? Troje djece odrasle, da. Dvije kćeri i sina? Sina. S čime se bave? Moja djeca su ovako vrlo zanimljivi ljudi. Najstarija kćer Maja, ona je završila teologiju, bavi se glazbom, sklada, piše, sad trenutno živi u Americi. Moj sin je preuzeo skiperstvo od svog oca, bavio se ugostiteljstvom, vodio je jedan kafić, međutim sad evo organizira različite događaje u Zagrebu sa svojim prijateljem. Sa firmom, a najmlađa kćer je mama dvoje djece trenutno i ona trenutno ne radi. Da, ali svi su oni nekako isto i glazbeno talentirani, je li? Pa ja mislim općenito o talentu, ne volim baš previše pričati o glazbenom talentu. Oni su djeca kojima sam ja htjela omogućiti da se glazbom odgajaju i vodila ih u školu kojoj sam ja radila. Evo, u konačnosti sam pisala doktorat o njenoj osnivačici, o cijeloj toj ideji funkcionalne glazbene pedagogije. I jednostavno smatrala sam da je jako važno da uz sve druge elemente odgaja, djeca se odgajaju glazbom. Dakle, oni su svi završili nižu glazbenu školu. Različite instrumente. I mislim da je to baš bilo odgoj glazbom.
Što je zapravo onda funkcionalna pedagogija? Kako bi to objasnila nama koji ne znamo što je to? Funkcionalna muzička pedagogija, opet bi mi trebalo sat vremena, ali dobro, pokušat ću skratiti. Funkcionalna muzička pedagogija je cjelovita ideja, autentična i autorska, jedinstvena glazbena pedagogija u svijetu. Dakle, u svijetu ne postoji nitko koji je osmislio glazbenu pedagogiju od njenog samog početka do kraja, do najveće instance. Znači, od predškolskog odgoja do završno visokoškolskog odgoja. Ona je autorsko djelo Eli Bašić. Prva i jedinstvena misao koja je nju vodila da nema talentirane i netalentirane djece, da svako dijete ima sluh, da je svako dijete muzikalno i da svako dijete ima pravo na glazbenu kulturu i odgoj glazbom. Dakle, ako bi mogla skratiti, funkcionalna muzička pedagogija je u stvari pedagogija koja je prvenstveno cilj da glazbom odgaja dijete budućeg odraslog čovjeka, zdravog čovjeka. Jer u to vrijeme kad je profesorica Eli Bašić to sve imala ideju, osmišljavala 1929. isto sa 20 godina, jer vrlo mlada i ona kao ja, počela svoju glazbenu pedagošku karijeru i to imam dosta dodirnih točki sa nekakvim njenim životom, onda je bilo uobičajeno da samo jako sposobna djeca se mogu baviti glazbom. A njoj je bila ideja da profesionalci, vrlo sposobna djeca će postati budući profesionalci, ali tko će slušati te profesionalce? Tko će biti ta publika koja će njih afirmirati? I to je bilo jedna i socijalna dimenzija. Funkcionalna muzička pedagogija u sebi uključuje sve elemente i muzikoterapije i etnomuzikologije, istraživanja njenog na terenu. Dakle, ona je prva uvela igru u glazbenu školu kao sredstvo rada. Je li po tome ta metoda jedinstvena? Je. Ona ne samo da je metoda, ja sam se svojim doktoratom dokazala, ona nije samo metoda, ona je pedagogija, jer je prošla sve četiri faze koje bi potvrdile da je nešto pedagogija. Znači, ona je kroz svoju privatnu školu 16 godina istraživala, tražila sasvim nove puteve u nekoj, ajmo reći, alternativne putove u suvremenoj pedagogiji, glazbenoj. Onda je 16 godina u gradskoj muzičkoj školi eksperimentirala i paralelno vodila razrede sa jednim sistemom rada i sa drugim i pokazivala rezultate. Nakon toga je izišla u svijet, pokazala je kroz međunarodne izložbe. Svijet je prihvatio, konačno Zagreb je nekad bio, 71. od 62. do 75. je bio centar glazbeno-pedagoške izvrsnosti. Dakle, svi glazbenici i Rusi su i pedagozi dolazili gledati u toj maloj školi koju je ona osnovala kako se radi. Dakle, ona je osnovala i svoju školu po svojim metodama i ona je jedinstvena zato što je verificirana. Nastavni plan i program su verificirani. To je jedinstvenost u svjetskoj glazbenoj pedagogiji i drugim pedagogijama koje svake godine nanovo potvrđuju svoj program. Dakle, funkcionalna muzička pedagogija ima jedinstven nastavni plan i program koji je verificiran od Ministarstva Republike Hrvatske. I u koliko škola se to predaje? Ona se trenutno u Zagrebu, u glazbenom učilištu Eli Bašić i u Slavonskom Brodu. Međutim, kako je profesorica Bašić svoju visokoškolsku pedagošku aktivnost nije mogla ostvariti u Zagrebu, bila je pozvana u Sarajevo i tamo je posijala sjeme te pedagogije. Tako da, uglavnom, mogla bi reći da cijela Bosna i Hercegovina u glazbenim školama, čak i osnovnim školama, radi po metodi koja je jedan dio te glazbene pedagogije. Dobro, što bi onda ti izdvojila kad kažeš nema talentirane i netalentirane djece? Kako onda prepoznati afinitet, ajmo reći, prema glazbi, prema umjetnosti? Da, afinitet je i kulturološka i socijalna stvar. I okruženje i roditelje u kojem dijete živi. Ponekad uglavnom su i roditelji zaslužni za to, taj poticaj, jel, da se dijete bavi glazbom. Uopće, što je talent? Da li je to afinitet ili je to sposobnost da nešto jednostavnije prihvaćaš, obavljaš, radiš? Pogotovo u glazbi je to teško definirati.
ti si zapravo odgajala mnoge glazbene talente, evo, možemo tako reći. Odnosno, ljude koji su na hrvatskoj glazbenoj sceni ostvarali određene rezultate. Kako je zapravo počela ta tvoja aktivnost na tom području? Sasvim slučajno. Dakle, ja sam u vrijeme kad sam počela sam se 96. baviti, školska godina 95-96. Ja sam već tad dala otkaz u funkcionalnoj muzičkoj školi u kojoj me zaposlila profesorica Bašić. Tako da ja imam jedan vrlo zanimljiv put i odnos sa profesoricom Bašić. I ja sam zbog nemogućnosti organizacije čuvanja svoje djece, jer nisam nikog imala kao pomoć u Zagrebu, a suprug se borio za egzistenciju, ja sam jednostavno se odlučila na nešto što je bilo za to vrijeme možda neprihvatljivo, dati otkaz na tako jedno krasno radno mjesto. Naime, angažman u školi profesorice Bašić je bio vrlo veliki, što ja smatram da je vrlo ispravno, ali ne za mene u tom trenutku. Dakle, uz smjene koje smo radili jutro popodne, mi smo morali kao mladi profesori paralelno slušati starije kolege, hospitirati na nastavi i konačno i mijenjati bolesne kolegice. Svaku srijedu je profesorica Bašić u međusmjeni imala predavanje, radionicu s nama, a petkom naveče, evo ko danas se sjećam, jako sam joj zahvalna na tim nekim trenucima, sam morala kod nje kući referirati što sam napravila taj tjedan sa pitanjem zašto si to napravila, što, zbog čega, kako si to napravila, zašto si djetetu rekla to. Uvijek je tražila odgovore da jednostavno ta postoji pedagoška svjesnost. Da li si napravila grešku što si djetetu rekla ovo ili ono. Tako da je bilo vrlo intenzivno, meni je bilo jako teško, jer jednostavno nisam se mogla u potpunosti predati tome. I mislim da je to bilo jako, jako iskreno i da je to možda bila jedna od mojih najboljih životnih odluka. Jer u to vrijeme vi niste mogli naći osobu koja bi vam čuvala dijete popodne. Vrtići su radili do 2 sata i to je bilo preteško. I onda si zapravo postala ono full time mama, kako se kaže. Jesam. I onako vrlo ponosna full time mama. I zapravo u tom periodu ti si bila na jednom ručku ili večeri kod Tončija Huljića. Ne, Tonči Huljić je došao kod mene. Aha. Suprug i ja smo vodili restoran u Voćarskoj, Meduza. To je bio životni san mog muža da zajedno vodimo restoran. To je bio jedan jako ekskluzivni restoran. Ja sam tu imala jednu predivnu ulogu. Evo, to je nešto što je moj muž htio. Taj restoran je imao pozornicu. I ja sam u tom prostoru organizirala monodrame, koncerte glazbenih škola, tematske večeri, otvaranje izložbi, večeri country glazbe, promocije raznih popularnih sastava, snimanje spotova. Bilo je vrlo zanimljivo. Ja mogu reći da sam tad krenula jedan dio menadžerskog posla, djelomično glazbeno-menadžerskog posla. I među ostalim na ručak je došao moj prijatelj Tonči Huljić. Sasvim slučajno u razgovoru, kaže, on meni, imaš li ti neko ko zna funkcionalnu metodu, treba mi nešto, jednu pjevačicu, malo mi falša, malo ovo, nisam znao. Ja kažem, pa Tonči, ja ti to znam. I tako je krenulo. I ja sam tu pjevačicu spremala 2 mjeseca jer je bila prijavljena na Dori. I u stvari njen nastup na Dori je meni otvorio ovaj moj dio vokalnog mentorstva. Jer su 2 dana nakon toga par pjevača nazvalo. A kad ste nju naučili, možete i mene. Tako je. Krenulo sasvim, ali odista sasvim slučajno, kroz nekakvu želju da pomognem prijatelju. I to je bio izazov, jer ja jesam završila vokalnu tehniku na akademiji, ali se to odnosilo na klasični oblik, jel? Vokalne tehnike i rada pjevanja, a ovo je bilo sasvim nešto drugo. I do tad u Hrvatskoj nije bilo niko ko se baš na taj način bavio. Dakle, ja sam, zahvaljujući, ja bih rekla, ideji profesorice Bašić, funkcionalne pedagogije, funkcionalne metode, sebi otvorila jednu nišu, jedan sjajan prostor u kojem, evo, već 26 godina radim.
Bome, koliko je prošlo onda kroz tvoje ruke? Jako puno. Ja sam sad svoje imenike, dakle ja imam imenike sve od 96. godine. Mislim da ih je po onome što sam sad, nisam još sve svrstala, ali mislim da ih je oko 120 pjevača. Ali 96. godina je bitna, isto je si tad primila i sakrament. Tako je. To je bilo u vrlo, vrlo sličnom periodu. Dakle, sve se događalo u toj Meduzi, tom restoranu koji je bio jednostavno želja mog muža da ja sudjelujem s njim u zajedničkom poslu. Evo, to se baš onako lijepo posložilo. Kako izgledao taj susret kod patera Miškića na Svetom duhu kad si krenula na vjeronauk? Kako je izgledalo? Pa zanimljivo. Mislim, ne znam na što konkretno... Pa kako to da si krenula tada na vjeronauku u želji da primiš sakramente? Opet sasvim slučajno. Opet sasvim slučajno. Suprug i ja, to je bilo vrijeme Uskrsa, smo obično odlazili u Stenjevačku crkvu, ali tad je bila velika guža. Ja se sjetim da je meni kuma rekla da na Svetom duhu 12% i misa. Tako smo došli na tu misu i pater Miškić je na kraju mise rekao da počinje katekumenat, jel? Utorak. I ja znam da sam ja ona mislila, pa da, mogla bi, oću, neću. Međutim, utorak su djeca bila na treningu. Trenirali su judo, sportsku gimnastiku, rock'n'roll. Ja sam to razvozila i u međuvremenu sam ja vježbala. Jel? I brzo sam, kad sam došla kući u 7, se sredila i rekla, mom mužu, molim te ti, odi po djecu, ja idem gore. To je bila odluka samo taj tren. Bilo je vrlo zanimljivo, u stvari vrlo zanimljivo i Krešo i kako se zove njegova, Marta su bili voditelji. Oni su na kraju i postali bračni par, Krešo Miletić. Aha. Da, tako je bilo jako. To je bilo vrijeme stvaranja i Fidesa i vrlo ovako zanimljivih situacija. Tu je negdje, ili malo kasnije zapravo došla do pisanja tvoje prve duhovne pjesme. Jel? Da. Koja je to bila godina? To je bila 96. ili 97. Ne mogu, evo sad se ne, mislim da je 96. 97. Možda među ostalim knjižicama koje sam uzimala gore na Svetom duhu i kupovala, došla sam kući i otvorila jedan tekst. Samo sam ga otvorila, sjela za klavir i skladala. To je od John Henry Newmana. Tekst Vodi me nježna svjetlosti. I to je bilo nadahnuće, jer ona je samo izašla. Izašla je u jednom, jedino što je izašla u tonalitetu koju sam poslije promijenila. I kad sam ja to odsvirala Fides ili pateru Miškiću, ja kažem što vam se čini? Onda su oni htjeli tu pjesmu uzeti. Međutim, nije se desilo da sam je dala i u tom trenutku je Bruno Vučković, pjevač Klape Dalmati, dolazio gore stalno na misiji. Pater je rekao, pa znaš što on tako divno pjeva, da njemu daš pjesmu. I onda on otpjevao tu pjesmu. I to je bilo na jednoj misiji nedeljno, to je bilo čudesno. Nakon toga pola godine, moja kćer, ili godinu, moja kćer je rekla, mogu ja otpjevati da je čuješ. To je bio trenutak kad govorimo o interpretaciji, kad nije savršena interpretacija u smislu tehnički, ali te emocije, to razumijevanje tog teksta, Maja u to vrijeme bila u Franjevačkoj mladeži, studirala teologiju, je bilo čudesno. I ja sam onda, idući godina, Maji poklonila tu pjesmu i cijeli aranžman, cjelokupni, za 20. rođendan. I to je ostalo kao jedan trenutak onog spoja, konekcije, jel? Koja kad god je čujem, kad god čujem svoju kćer kako pjeva, to je baš onako milost jedna. Jesi li napisala još kasnije tih duhovnih pjesama ili je tu stalo? Ne, Maja je nastavila. Maja je sjajnih pjesama napisala, sjajnih pjesama. I ja imam tu sposobnost, ja mogu od svakog teksta
skladati. Ja znam često i u glazbenoj školi improvizirati, pa djeca kažu, Bože, profesorice, to je predivno. Ali nemam taj poriv i poziv. Kako je zapravo izgledao tvoj doticaj sa Ksenijom Abramović, direktorica Laudato televizije? Direktorica Laudato televizije, Ksenija Abramović, mi se poznajemo baš iz tog vremena još Fidesa, kad je Ksenija organizirala i Patera Jamesa, karizmatske susrete, i ona je bila jako, jako aktivna i zaslužna za sve što se u to vrijeme dešavalo gore. I mi smo se otud poznavale i par zajedničkih susreta, nekakvi organizirani ručkovi koji su bili vezani isto i uz moj restoran. Međutim, Ksenija je mene, ja mislim da je to 2009. pozvala i zamolila da li mogu raditi sa pjevačima, odnosno glavnim pjevačem grupe Apostoli Mira. I tako je krenulo naše poznanstvo. I onda si ti koliko dugo radila sa Apostolima Mira? Mislim da 6 ili 7 godina smo radili intenzivno i to je bilo jedno čarobno iskustvo. To je bilo prvo iskustvo duhovne rada, baš ono profesionalnog rada u duhovnoj glazbi. I mislim da je to bila jedna tako divna sinergija. Ja sam od Ksenije toliko stvari naučila, kao što je i ona od mene. A sve sa jednim višim ciljem. I mislim da je to bilo vrijeme kad je u stvari, evo, zahvaljujući možda tom radu, tom jednom visokom profesionalizmu i želji da ti svi mladi pjevači, članovi tog ansambla mogu biti solisti, a da mogu disati zajedno, mislim da je to bio jedan početak rasta kvalitete duhovne glazbe. To je moje osobno mišljenje, još uvijek stojim iza toga. I tu je uloženo puno vremena, puno ljubavi, puno znanja, puno rada, puno promišljanja i puno propitivanja. Koliko je zapravo tebi to bila velika promjena, ajmo reći, pospojiti sve te jedinstvene glasove u jednu cjelinu, u taj S obzirom da moje iskustvo profesora koji se bavi solfeđom i glazbeno-teorijskim predmetima u kojim imate i grupnu nastavu, nije bio problem, ali je bilo drugačije zato što ti mladi ljudi nisu bili sigurni u sebe. To je bilo drugačije, to je bio jedan izazov. Izazov ohrabriti sve te mlade ljude da se upute u jednu avanturu koja je uslijedila, konačno rezultat je bio gradsko kazalište, komedija i koncert koji je bio sjajan. Ta eksplozija ljubavi, sreće, zadovoljstvo, uspjeha, ali i velikog, velikog rada je bila čudesna. I naravno, molitve jednog stremljenja nečem što je više. Jer to što se desilo, to se ne može riječima opisati. To je ono baš nadnaravno. I onda si kasnije nakon toga zapravo postala prva glazbena urednica na Laudato televiziji. Ali to je to isto jedan zanimljiv put. Dakle, moj suprug je 2014. u 9. mjesecu preminuo. I Ksenija me, to je bio prvi Božić bez mog supruga, i Ksenija me pozvala da li bi htjela biti urednica Laudato televizije. To je bio prvi Božić koji sam ja provela van kuće. I kako izgledala ta suradnja? Što je bio tvoj zadatak zapravo? Pa mislim da je, kako smo se Ksenija i ja dovoljno dobro poznavali i ukusu i senzibilitetu glazbeno, mislim da je to bilo jednostavno samo jedan nastavak te suradnje. Nastavak te suradnje u kojoj je bila ideja da jednostavno Laudato televizija bude prezenter ljudima koji se bave duhovnom glazbom. Jer u drugim medijima dovoljno se prikazuju druge vrste glazbenih izričaja. Međutim, ovo je bila ideja pokazati sve te mlade, stare ljude koji se uz vrlo mala financijska sredstva pokušavaju baviti tom glazbom i nešto dati, jel, u toj sferi glazbe. Koliko je zapravo drugačije tebi raditi sa pjevačima duhovne glazbe i sa pjevačima svjetovne glazbe?
Ja mislim da, opet kažem moje mišljenje, nikakva razlika. Nikakva razlika. S velikom ljubavlju i velikom ozbiljnošću pristupam i jednoj i drugoj glazbi. Jer mi nemamo čvrstog dokaza da neka pjesma, balada od pjevača i svjetovne glazbe nije stvar nekog trenutka autora, duhovnog njegovog određenja, vjere. Jednostavno ne možete dijeliti. Ako radite s ljudima, bez obzira vjernik, nevjernik, duhovna glazba, ova, ti znaš koji je tvoj posao. Ti znaš što je tebi činiti. Onaj tren kad tebi dođe osoba, kad ti se preda svoj glas, ti moraš znati što činiti. To je ta odgovornost koju nas je profesorica Bašić učila. Zašto, kako i s kojim putem? Evo sad, prije ove pauze, još bih volio da nam ispričaš baš tu svoju ljubav prema svom mužu i nekako njegov... Misliš da imamo kraj. Vremena? Jer meni je to fascinantno. Ja kad sam čuo kako ti pričaš o njemu i koja je to ljubav, to je nešto rijetko kad čujem i rijetko kad susretnem. Kako ste uspjeli održati tolike godine, a da niko nije mogao reći pa vidi, ovi se ne vole, nego ja bih htio imati to što oni imaju. Kako? Dan danas ne mogu reći, malo prije sam rekao, preminulog supruga. Kad sam pisala posvetu na svom doktoratu, posvetu suprugu i djeci, nikako. Svi su mi sugerirali, pa moraš napisati preminu. Ne, mom suprugu i djeci. Dakle, to je vječna ljubav. Kako? Ne znam. Jednostavno, ja sam... prihvatila njegovo vodstvo i tu ljubav. Išla za njim. Vrlo, vrlo je teško. Mislim, sad bi trebalo bi stvarno vremena. Ljubav, veliko povjerenje, prepuštanje iz svoje perspektive muškarcu može biti samo ako mu bezgranično vjeruješ. Nije uvijek jednostavno bilo. Pa ste ipak i on Hercegovac. Nije bilo Spličanka. Nije bilo jednostavno, ali toliko ljubavi, toliko zanimljive dinamike života, zanimljivih rezultata u našem životu i to spajanje cjelovitosti od fizičke ljubavi, duhovne, duševne, do prijateljstva, do tih različitih razina u kojem ja moram reći da mislim da sam bila jako svjesna te ljubavi i za koju sam bila spremna uništiti svoj ego, maknut ga. I da je to možda bio rezultat. Ali nesvjesno, to je samo vođeno. Da, ali zapravo ste međusobno jedno drugom dali slobodu da budete to što jeste i da si dopustite da se razvijate kao osobe, kao individue, da. Ali u zajedništvu. Da. Ja sam stvarno... kad je suprug i preminuo, onda u razgovoru sa kćeri shvatila da sam ja u svom životu nisam imala svoje želje. Ja sam samo bila suputnica osobe koja je imala želje. Moj muž je imao želje. Ja sam ispunjavala njegove želje. A na tom putu, sad mogu reći, je on mene pripremao da ostanem i mogu biti sama jednog dana. I moram reći da često kad mislim o svom Zdenku, da imam osjećaj kako on mene pripremao. Sa svojim vodstvom, bezgraničnim povjerenjem, ali ipak me stavljao u situacije koje sam morala sama odrađivati. I u jednom trenutku je došlo do te inverzije gdje on mene poticao. Sad nastavi, doktorat, možeš ti. Znamite, to je bilo njegova ideja. Doktorat je bila u stvari njegov poticaj.
Da, kao neko tvoje životno djelo na neki da, način. Da, kao ti si dovoljno se žrtvovala, dovoljno si zaustavila sve, bila si tu. I on je na nekoj jednoj vrlo muževnoj intuiciji meni prepustio neke stvari. Desio se sigurno i period i zasićenja, jer on je stvarno brinuo za egzistenciju obitelji. I evo, to je baš onako jedan sklop. Ali je bilo predivno živjeti s njim, dinamično, zanimljivo, puno ljubavi, puno praćenja, puno uvažavanja i poštovanja. Pa to je nešto što si mi ispričala, što je meni vrlo zanimljivo, to je da na sprovodu zapravo nisi plakala, ali svatko od vas ima jedan zadatak. Nešto pripremiti zapravo kao u čast svom tati ili mužu. Priča, ja sam u stvari bila blagoslovljena jer sam ja bila u trenutku kad je moj muž izdahnuo, bila s njim. Bila sam pod njegovim nogama na krevetu i to je jedan, ako se može reći, jedan stvarno blagoslov. Iako sam mislila da će biti obratno. Uvijek sam imala osjećaj, Bože, Zdenko će mene zaštititi, ja ću otići. Kako obično i nije onako kako mi predviđamo. I u tom trenutku kad se sve to događalo, sam bila svjesna da će mojoj djeci biti jako teško. I svjesna sam bila da ću biti cijelo vrijeme njihovo ogledalo, da će oni gledat mene, da će se oni brinuti, da su oni predivni ljudi. Predivni ljudi. I to mi je jednostavno bio jedan motiv. Ja sam kao organizator, dobar organizator i možda evo, Bog stvarno vodio zanimljivo, sve tehničke situacije koje su vezane uz sprovod koji moraš obaviti, prepustila djeci. A ja sam si uzela za pravo da u to vrijeme budem u kapelici, u korpusu, da razmišljam, molim. Imala sam jedno blagoslovljeno vrijeme 5 dana u kojem sam napisala jedno pismo, poruku koju sam na ispraćaju pročitala, koja se odnosila i poruka i rodbini i prijateljima moje djece i djeci i moje sestri i na kraju mom suprugu. Možda će biti neshvatljivo, ali ja sam imala leptiriće u trbuhu kao isti osjećaj kad sam išla pred oltar. Ja sam se taj tren sjetila te emocije, tih leptirića koje sam imala kad sam rekla da. Ja sam bila sigurna, to je to. Znam da po savjetu svih je bilo ovako, molim te, imaj tekst napisan, jer ako ti pozli, neko će morat pročitati, itd. I znam da je jedna jako zanimljiva anegdota bila da je od moje prijateljice suprug njoj rekao poslije, znaš, ok, što nije plakala, ali ti ipak malo zaplači na mom sprovodu. Htjela sam reći da je to bio jedan stvarno čudesan trenutak. Ja sam gledala svoju djecu i imala osjećaj fizičkog prisustva mog supruga koji stoji uvijek više iza mene i drži me na ramenu i ono, uspjeli smo. Jel? Uspjeli smo. I to je bio takav mir. Tako radost. Suze nisu uvijek pokazatelj tuge. Tuga uvijek postoje, ali to njegovo živo prisustvo. Ja još uvijek kad govorim o svom suprugu, govorim kao nekom koji je sad kući. I gleda i promatra. I sve što radim, promišljam. Jer jednostavno, ako nakon toliko godina postanete jedno duša, jedno tijelo, ne možete vi to izvući. Kako sad izvući svog tijela i svoje duše? Nešto što je jednostavno postalo dio tebe. Zdenko je otisnut u meni. Na neki način. I to je vječna ljubav.
Zanimljiva stvar je isto meni što si kasnije zapravo ispunila jednu svoju želju koju si htjela ostvariti sa svojim mužem, a to je odplesat. Da, da. Da, to je... Otići na zapravo tečaj plesa. Da, to je nešto što u stvari, to je ta inverzija u životu, kad tvoja djeca postanu tvoji učitelji. I kad te iz druge perspektive promatraju i iskreno govore što misli. I mislim da je to jedan od najvećih mojih, odnosno i Zdenka i mene, najvećeg uspjeha. Da mogu poslušati svoju djecu i savjet. Naime, naravno, bilo je trenutak ono promišljanja, Bože, jedino što sam htjela s tatom je da on ide na tečaj plesa i da nauči plesat. Suprug i ja smo uvijek plesali, ali on nije bio dobar plesač. On nije bio dobar plesač, ja sam vodila. I onda sam mi rekla, Zdenko, znaš šta, sad imaš vremena, sad bi ti mogao ići na tečaj. Onda kad ti dobro naučiš, a ja sam dosta dobar plesač bila, i ja kažem, onda ćemo ići zajedno. E onda ćemo u životu hodati malo po tim plesnjacima. Vani postoje ta udruženja i društva gdje ljudi se okupljaju, druže, malo plešu. To su i profesionalci i amateri. I ja to pričam svojim kćerkama, bile su kući. I meni Maja kaže, najstarija, kaže, ali to je tvoja želja, ne tatina. I zašto je ne ispuniš? Ona kaže, pa ti si s tatom sve njegove želje ispunjavala. Jedrili ste, vozili ste se na motoru, htio je restoran i imati suprugu koja će s njim voditi restoran. To mu je bila mladenačka želja. Da život i brak ne bude tipičan, da uvijek bude ljubavi i strasti i dobrog kvalitetnog odnosa. To su bile njegove 4 želje. Kaže, Maja, pa on je ispunio svoje. Ovo je tvoja. I onda je naravno Maja kaže, pa gle, pa imaš Nikolas, pa ovo. Mislim se, ja kažem, ne, Maja, ma kak. I kako opet, ono, tvoj mozak, tvoja duša kaže ne, ali sutradan, ja kad sam odlazila sa sati pjevanja, prema kući sam fulala ulicu i prošla kraj centra, plesnog centra Nikolas. Mislim se, pa daj da ja poslušam Maju. Biće joj drago kad joj kažem da sam je poslušala. I naravno, tamo nikad nema mjesta za parking. E, tad je čekalo mjesto. Naravno, ja sad si mislim, Bože, nemoj samo da sretnem Nikolasa. Šta da kažem? Ne znam šta hoću. Međutim, naravno da je bio ispred Nikolas, sve to ide kako ovaj gore hoće. I ja sam došla do gospođe na recepciji. Kako vam mogu pomoći? Ja sam imala priču. Izrekla, gospođo, ja hoću uzeti nekog mladog instruktora, ali koji je dobar metodičar. Hoću naučiti par standardnih plesova i pokazati svojoj djeci da sam ih poslušala. I zvati ih na roditeljski sastanak. Međutim, kako je to krenulo i krenulo je vrlo, kako sam ja takva, vrlo organizirana. Ja kad nešto krenem, onda to treba biti vrhunski. To se malo produžilo, pa mic po mic, pa sam ja napredovala i uglavnom, kroz cijelu tu fazu učenja plesa, onoga što nisam ostvarila sa svojim mužem i promišljenja, htjela sam da vrhunac tog mog rada u stvari bude zahvala moje djeci i pokazatelj da ih ipak slušam. A na neki način ples koji se desio nakon, naravno, ja sam organizirala misu za supruga, pozvala prijatelje i nakon mise ih pozvala u plesni centar. Niko nije znao. Dakle, godinu dana ni moja djeca, niko nije znao što ja radim. Ja sam kriomice to radila. I to je jedina stvar u životu koju moja djeca nisu znala. I tim više je bilo zanimljivo gledati tu djecu, gledati to divljenje, jer je to što sam ja prezentirala bilo ipak na jednoj vrhunskoj razini, za naravno ne skroz A kategorije, ali jedna solidna onako B kategorija, English Waltz. I onda znam da sam u svom govoru rekla, svi misle da ovo ples za mog muža, ali on je cijelo vrijeme sa mnom. On cijelo vrijeme pleše.
to je bila zahvala moje djeci i na njihovoj podršci na toj godinu dana gdje su oni brinuli za mene, gledali, pokušavali ono, ako možemo pomoći, jel? I puno toga sami napravili. Nakon smrti tate jako puno stvari napravili, sami preuzeli stvari u svoje ruke i to je bilo stvarno zadivljenje. I trebalo se pokloniti toj djeci. I to je bio jedan kao jedna faza života završena. Ja sam se zahvalila svojoj djeci javno. Ali zahvalila sam se sa velikim svojim angažmanom i velikim trudom u kojem je bilo uključeno i suza, i ljubavi, i sjećanja, i žaljenja, i radosti, i novog prijateljstva. Yeah. Kako si uspjela sakriti od djece da ideš? Teško, teško. Teško jer ja nikad ne lažem. Ja znam ljeti kad sam na moru bila, onda sam htjela ostati u kondiciji, pa sam išla kod drugog trenera plesati. Sad znam da me djevojke pitaju, pa kud ti sad ideš ujutru u Split, pa ti nikad baš ne ideš. Ja kažem, idem na sate. A kako sam u to vrijeme radila s Danijelom Martinović i Oletom, onda su one mislili da idem na sate pjevanja, a ja sam išla na sate plesa. Tako da sam uspjela godinu dana ne lagati, ali nisu me uhvatili. Joj, to je bilo sigurno krasno iznenađenje kad su... Predivno. To je bila eksplozija emocija. Jer u tom trenutku kad sam ja izašla sa partnerom, sa Goranom, one su onda sve shvatile, pogotovo kćeri, sin nije živio u to vrijeme s nama, ali taj smijeh, ta radost, one su povezale tu godinu dana čudne neke moje situacije, neke promjene, neka vježbanja, hodanja Jarunom unatrag. Ja kažem, to ja vježbam zbog godine, jel? I tako dalje. I to je bilo jako dirljivo. I to, znate, to divljenje djece je, mislim da je to i njima jedan veliki ulog u život, jedno sjećanje da se uvijek može ostvariti ono što želiš. Na ovaj ili onaj način, ne na onaj kakav sam ja htjela. I ne mogu reći sa žaljenjem, možda je ovo i bolji način jer je imao i drugačiju poruku. Evo, s ovom porukom ćemo nekako napraviti jednu pauzu. Sada ćemo pustiti glazbeni video spot od grupe Apostoli Mira, Kako da te ne volim. Se smrači i dalje ne mogu, kad pjesma moja raspukne se njema, kad slobodu sanjam, a nje znam da ti slijepcu daješ oči.
Dragi gledatelji Laudato televizije, dobrodošli natrag u emisiju More milosrđa. Večerašnja gošća je Denis Vasilj, glazbena i vokalna pedagoginja uz još mnogo stvari s kojima se bavi. Upravo nam je ispričala svoju životnu priču i pričala je o ljubavi prema svojem mužu i zapravo tim sitnicama koje čine život radosnim i onda kada je srce tužno. Pa evo, s time ćemo nekako i nastaviti. A da, samo da napomenem, dragi gledatelji, svakako možete se uključiti uživo putem telefona u našu emisiju. Broj telefona će pisati na vašem ekranu. On je 01 7888 595. Koji nas gledate već dobro i znate, možete pitati direktno našu gošću ako vas je nešto dotaknulo, podijeliti svoje svjedočanstvo ili dati komentar. Pa evo, rado čekamo vaše pozive. Denis, rekla si da si, kad si bila glazbena urednica na Laudato televiziji, da je to za tebe bilo nešto novo, nekako novo iskustvo. Zbog čega?
Pa novo zato što nikad nisam radila taj posao, vrlo jednostavno. Novo je jedna velika odgovornost jer je to bila jedna avantura. Ulazak u nešto što nisam sigurna. Jel? Ali je Božja volja bila da budem baš ta prva urednica. I bila sam jako sretna. Učeći od mladih ljudi koji su tu bili, konačno i apostoli mira koji su ostali kao djelatnici, to je bilo jedno veliko iskustvo. Znači, opet ta inverzija. Jel? Jedan veliki, veliki izazov. I to zajedništvo, ta hrabrost Ksenije, to je stvarno nešto što imponira i čemu ne može čovjek ono reći ne. U ovim nekakvim napomenama prije emisije, u tekstu kojeg si mi poslala, si zapravo stavila i opasku svoje kćeri Maje, koja je to tako opisala. Nakon susreta s profesoricom Vasilj, mnogi pjevaju, mnogi plešu, ali svi odlaze, kako je ona to rekla, osvježeni svjedočanstvom ljubavi i radosti za život. Da. Zašto tvoja kćer tako tebe opisuje? Što se zapravo događa u susretu sa brojnim pjevačima s kojima ti radiš? Odakle ti ta snaga, odakle ti ta radost i zbog čega svi oni, pretpostavljam, primijete da je u tebi nešto drugačije? Ja ne znam kako oni primijete, ali ja ih jako volim. Ja jako volim to što radim. To je izazov. To je dati nekome glas na raspolaganje, ono izvolite, otisnuti nešto na tom glasu, to je čudesno. Konačno, glas se i pjevanje događa na zraku, na onome od čega mi živimo. To je jedno takvo iskustvo, jedan takav misterij. I konačno, svaka osoba koja dođe daje jedan veliki dio intime kroz to pjevanje. Glas je toliko, pjevanje je toliko intimna stvar, toliko emocionalno potenciran da ti ne možeš ostati na to ravnodušan. Konačno, ti da bi s nekim radio jedan na jedan moraš tog čovjeka voliti. A ja stvarno volim ljude. Ja stvarno volim to što radim. Ja se veselim. Ja razmišljam o tim svojim pjevačima. Šta, kako, na koji način. Ali to je jednostavno poziv. To je poziv glazbenog pedagoga i još trunčica Božjeg vodstva i ljubavi. I moja esencija, ja kad bi sebe nekako stavila pod jedan nazivnik ili esenciju kad bi tražila sebe, to je radost. Radost življenja. Što te zapravo najviše veseli u životu? Što me veseli? Pa sve me veseli. Kako što me veseli? Veseli me susret s ljudima, veseli me jutro, veseli me večer, veseli me ovaj susret. Sve me veseli. Veseli me moja djeca, unuci, sve. Apsolutno hodam kroz život sa radošću i ljubavlju. Kad je moj suprug umro, uvijek sam se razmišljala kako ću, naravno, mozak daje input, kako ću gledati ljude koji su još uvijek u paru, koji još uvijek... I onda sam shvatila da sam ja toliko sretna što oni žive, što oni postoje zajedno. I toliko često bi htjela zaustaviti ljude i reći, vi znate koliko ste sretni. Iskoristite svaki tren. Ja i suprug smo ga iskoristili. U velikoj ljubavi svaki tren. Da, to mi je i dalje fascinantno. Pa ja, ali... ja kad sa odmakom gledam i kad pričam, imam osjećaj da ljudi misle da ja bajku pričam, da ja izmišljam. Međutim, ja imam svoje žive svjedoke. To su djece i naši prijatelji. I zapravo od smrti toga muža ti nekako imam dojam kao da si s jedne strane preuzela staru u svoje ruke i postala samostalnija, a s druge strane kao da nisi sama. Ne, ja nisam nikad sama. Nisam sama. Ja upravo to jednom kad se spojiš, jednom kad si daš dušu, tijelo, ali sve, onda nema raskida. Nema. Ja stalno osjećam prisustvo svog supruga. Eto, to je, mislim, lijepo svjedočanstvo ljudima koji se možda i bore dan danas u braku i nije im jednostavno i lako.
Što bi zapravo ti poručila, ono, kako premostiti možda te neke međusobne prepreke? Ovo što si spominjala, ego, na primjer. Ego. Zašto je to toliko bitno i kako zapravo to pustiti? Ne znam. Ja ne znam. Ja sam se samo prepustila. Ja sam bila odabrana da se ja prepustim. Može zato što je suprug bio dosta autoritativan i stariji malo od mene, ali ja sam se jednostavno pustila u tu avanturu. I možda zato što sam jako rano postala i majka. I onda se mijenjaju stvari. I moj fokus su bili i suprug i djeca. I to je bio moj put. I kad sam dala otkaz, ja znam da je moja mama bila toliko jadna, žalostna, rekla je, pa čerce, pa kako ćeš ti, pa nećeš imati svoje novce, nećeš biti neovisna. Jel? I to strahovanje moje mame. Ja sam si mislila, Bože, zašto se ona brine? Ja se nisam brinula. Pa šta ako jednog dana, znate perspektiva, ako te suprug ostavi, pa što? Razmišljat ćemo dalje. Ali jednostavno, po svom nekakvom habitusu, nikad ne želim se opteretiti nečim što se može loše desiti i sa tim uništiti ovaj trenutak. Ali to je plod rada i supruga i mene. Na život je bio ono ujutro kad bi išli negdje vani, kaže, šteta bi bilo danas umreti, tako nam je lijepo, jel? To je bila jedna parola. Toliko nam je lijepo. Da, evo, sad ćemo malo promijeniti temu dok i dalje čekam ove telefonske pozive. Pričala si zapravo da, odnosno ovako, ja sam htio pitati, što je to što glazbenika čini autentičnim i što je ono što si primijetila kroz godine rada, zašto su zapravo neki uspjeli, a neki možda nisu na toj glazbenoj sceni? Ako mislimo ovdje na pjevače, jer ja se bavim podukom i profesionalnih glazbenika, učenika i menadžmentom glazbene umjetnosti, ako misliš na pjevače, da. Što određuje? Pa tu ima, kao i u onom talentu što smo pričali, dječje bavljenje glazbom. Ima puno elemenata. Ponekad je to upornost, ponekad je to sreća, ponekad je to neki kontekst života, neko ko je naišao na put. Ali mislim da autentičnost bi se mogla povezati autentičnost u trajanju nečijem. Jer ako je to poziv, onda ti sve karte daješ na to. Ideš tim putem i traješ. Moraš trajati. Nema formule uspjeha, jer se stvari i u društvu i u nekom socijalnom odnosu prema glazbi mijenjaju, jel, jako velikom brzinom i tehnologijom, tako da je vrlo teško i reći što je autentično, ali s obzirom na moje iskustvo, ja mogu prepoznati što je autentično, ali to je samo iskustvo. Imamo jedan poziv. Hvala, Isus i Marija. Uvijek je. Dobrodošli u More milosrđa. Hvala vam lijepo. Ja vas lijepo sve pozdravam, posebno vas voditelj, ali jedan veliki ogroman pozdrav gospođi Vasilj, koju moram priznati da osobno poznajem. Dobro. Lijepo. Možete se predstaviti. Ja sam Jelena. Gospođa Vasilj će se vjerojatno mene sjetiti. Ja sam Jelena iz ordinacije i ona je moja pacijentica. Jelena? Iz stomatološke ordinacije. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dakle, nemam uopće pitanje, ali evo, želim reći da se divim njezinoj energiji i toj ogromnoj želji za životom. Poznavala sam i pokojnog gospodina Zdenka i moram reći da ga još uvijek evo nekako zorno i to njegovo lice i toliko je pozitivna osoba bila. Dakle, sve ovo što gospođa Vasilj priča je doista tako. Evo, ona živi to i to je nešto prekrasno, jedno predivno svjedočanstvo. I da, moram reći da Denis predivno pleše engleski valcer. Otkud znate?
Otkud znate? Evo, lijepo vas pozdravljam i ostanite mi zdravo i dobro. Hvala lijepa. Eto, hvala vam na pozivu. Evo, to je ljubav. Dakle, svaki put kad dođem tu ordinaciju, sam toliko sretna što tu sestru vidim. To je toliko lijepo, to je jedno tako divno stvorenje. Znači, to je susret i to je ljepota i to je radost življenja. Da. Ajde da se vratimo sad na ove glazbenike, naše pjevače. Pjevači autentičnost. Autentičnost, da. Ali to kad si već spominjala talenat i sad govori se o tome, mora to spominjati. Jer ljudi vole govoriti da je talent nešto Bogom dano. Je, vjerujem, nekakva sposobnost da lakše odrađuje stvari za razliku od drugih. Tako. Imaš određenu inteligenciju, određenu, ne znam, kinetičku sposobnost. Tako je. Predispozicije. Ali mnogi možda ne uspiju zato što su lijeni. To je recimo sigurno. To tako. Kako ti uspiješ njih motivirati da ne odustanu od pjevanja, a možda im nekad teško idu i te vježbe i sve što prolaze, nije to jednostavno? Dakle, kod mene rijetko kad dolazi neko ko će baš odustati. Razumijete? A drugo, moj način rada je specifičan zato što ja svaki svoj sat jako puno razmišljam i svaki sat mora biti napredak za pjevača. Znači, čovjek kad osjeća svoj osobni napredak i razvoj, onda on ne odustaje. I to nije lažan osjećaj, nego je to realno. Dakle, uvijek imate puno problema kad radite s pjevačem, ali vi se morate odlučiti koji problem ćete taj dan rješavati. Mm-hmm. I što je u tom trenutku najbolje za pjevače. Ali i predispozicije njegove taj dan su drugačije. Nekad si umoran, nekad imaju problema sa ovim, nervoza. Morate osjećati čovjeka. To je velika stvar. A to je s talentom vrlo zanimljivo zato što često, kako je moja sestra isto harfistica, bavi se glazbom, akademska glazbenica, onda pitaju svi što ste vi tako bili sposobni, vama roditelji i glazbenici, pa ste išli. Kaže ona, ne, vrlo jednostavno. Mi smo stanovali ulaz do glazbene škole i mama je rekla, ideš u glazbenu školu, nećeš na ulicu. Vrlo jednostavno. I moja priča sa glazbom je zanimljiva da sam ja u 6. razredu osnovne glazbene škole, meni se nije vježbalo klavir. Mene moja profesorica stalno slala da ja nešto kupujem van. Ja sam jedva čekala šetati gradom, rivom, pjacom, kupova, donositi. E, ali onda ona nije imala vremena, onda ajde odsvira, ja nešto pogriješim, ona napiše nije navježbala. I naravno da se meni nije vježbalo. I sjećam se dana kad je trebalo upisati prvi srednje, ja sam mislila, okej. Neću ići, dobila sam 4 na ispitu iz klavira, ne moram ići u glazbenu školu. Sjećam se svoje pokojne profesorice koja je postala kasnije moja prijateljica, kad je stajala kraj mene i mame i rekla, gospođo Nives, ona će ići u srednju školu, ja ću se založiti za nju. Ja sam se taj tren mislila, Bože, kud si se ti sad stvorila? To sam je znala često pričati. I prvi srednje je bio preokret u mom životu. Dobila sam drugu profesoricu klavira. Ta profesorica mi je postala uzor, zbog toga se bavim glazbenom pedagogijom. Znači, došao je samo preokret. Ja sam 3., 4. srednje polagala u jednoj godini da bi sa 17 godina otišla na akademiju. Znači, sigurno da postoji neka predispozicija, neki talent, ali nekad ga neko ne može izvući. I to ostane. Da, da. To ostane. Imamo jedan poziv, može. Još pa ćemo se javiti. Hvala si, Marija, izvolite. Stišajte malo vaš TV prijamnik, možda da vas bolje čujem. Hvala Isus i Marija. Uvijek je. Svima u studiju ovdje. Evo, stišala sam. Dobro. Pričajte samo na slušalicu da se čujemo, dobro. Izvolite, ovako, imate. Ja bi... evo ga. Evo, je li tako dobro? Tako je, super. Odlično, hvala. Evo, pozdravljam voditelja u studiju i moju dragu Denis. Ovdje je Mirjana
dijete posebno. Op. Denis će znati. Jedna moja pjevačica. Moja zadnja pjevačica duhovne glazbe. Dobro večer. Evo, ja sam amater, pjevač duhovne glazbe i jedan dragi prijatelj me doveo kod Denis u njen studio na vokalne vježbe. Uh-huh. Ja bih samo željela reći ovako. Denis meni nije bila samo vokalna instruktorica. Ona je meni bila i mentorica života. Od nje sam puno naučila o sebi samoj, o svojoj djeci, jer smo puno pričale i ovako privatno. I to je žena koja zaista sve što kaže je istina i u potpunosti živi svoju vjeru. Evo i ovim putem Denis, hvala ti na svemu i ja se nadam da se vidimo uskoro na pjevanju. Mirjana, hvala na ovim divnim riječima. Jedi pozdrav. Lijepi pozdrav i vama. Pa eto što... Gospođa Mirjana je čudo. Ona je napisala pjesmu za svoje dijete posebno. To je isto bila jedna eksplozija ljubavi. Žene koja toliko divno zvuči, a nije svjesna toga. I ti strahovi koje nosimo, upravo to, koliko je toga skrivenog. To je jedno čudesno iskustvo. Evo, kako Bog u stvari dovodi ljude i spaja nas. Mislim, ovako kad ti neko kaže ne možeš ostati ravnodušan. I to je ljubav, to je radost, to je poslanje. Jel? I tu ja bih rekao, gdje je ljubav, tu je i Bog. I ovo kad čovjek čuje, onda promisli pa šta je to, pa nije to slučajno. Ne. Ipak je nešto malo i zasluženo. Da. Kažu nešto i pa zasluženo. Pa to je to. Treba ti neko nekad reći. Jer ako ne čuješ, nećeš možda biti svjestan da si na dobrom putu. Da. Mi trebamo potvrdu od drugih. Mislim, mi ne možemo živjeti sami za sebe. Ja jesam u godinama u kojima iskustvo i mudrost dobro slaže. Jel? Ali je lijepo, uvijek je lijepo čuti. I mi se uvijek moramo prema drugima orijentirati. Jer mi kroz druge sebe ostvarujemo. Ja bez svojih pjevača ja nisam vokalni mentor. Ja mogu biti sjajna, ja mogu biti predobra, znati čuda, ali samo kroz njih se ja realiziram. I oni su bogatstvo, jer svaki od njih je svijet za sebe. U koji ti ulaziš, ti dobijaš svjetove ovako na dlanu. Ta lijepa bogatstva. Evo, gospođe koja je napisala pjesmu, mislim, to sa takvim strahom, sa takvim poštovanjem prema toj osobi, sa takvom brigom prema svom djetetu, sa takvom hrabrošću. Pa to je čudesno. I kako ne bi pomogao čovjek? To je stvarno jedno veliko, veliko bogatstvo. Imamo još jedan poziv, pa ćemo ga rado pustiti. Hvala Isu i Marija, izvolite. Tko nas zove i odakle? Uvijek je. Hvala Isu i Marija. Vaše ime, molim. Ja sam Milica, zovem iz Trogira. Pozdrav. Redovito pratim vašu emisiju i večeras me posebno otakla vaša gošća, gospođa Denis. Dugo nisam bila ovako uzbuđena. Naime, imam vrlo sličan život. 15 godina sam bez supruga, a još uvijek je tu. Nikako ne mogu izgovoriti pokojni. Još uvijek je s nama, imam obitelje, imam djecu, unuke. Imam želju za životom, za radosti. Moje srce bi htjelo slaviti gospodina. Nemam mentoricu da me nauči pjevati. Iako ja pjevam po svom, ali znam da nemam sluha. I želila bi se upiti u to. Ako bi me ona da me poduči pjevanju. Evo, kad budem dole na moru. Molim.
kad budem dole na moru, s obzirom da sam samo ja... Samo bi ja htjela vaš kontakt, pa kad se budemo sreli, ako bude Božja volja. Može, hoćemo sada ili kako to ide? Predivno, ovo večeras, stvarno, nešto posebno za moju dušu, ispunili ste mi. Jako mi je drago. Možete ponovno nazad u režiju pa će vam kolege tamo dati broj od gospođe Denise. Hvala vam. Hvala. Evo, Denis, imaš fanova na sve strane. Ono sad stomatolog, doktori, vidit ćemo ko će biti sljedeći. Ko će biti sljedeći, pa da, divno. Da, ono što je zanimljivo, kako to da si ti uvijek... Odnosno uvijek. Obično si behind the scenes, što se kaže, znači iza scene. Nisi dobila želju da budeš nikad. Na sceni? Nikad nisam imala potrebu biti dio scene. Ali to je zasigurno određeno sa načinom života. Dakle, postala sam vrlo brzo majka, troje djece. Vi ne možete biti na sceni s troje djece. I uz muža Hercegovca. Ne, ali šalim se. Ne, nisam imala taj poriv. Ja sam imala mogućnosti. Ja znam kad sam u jednom trenutku kad me gospodin Tutić zvao za suradnju, onda kad, to je jedna zanimljiva priča, kad sam došla na službeni poslovni sastanak, onda on mene gleda, kaže, Spličanka, jel? Mlada, zgodna. Kaže, ni manekenka, ni pjevačica. S tobom nešto nije u redu. To je bilo najbolji opis. S tobom nešto nije u redu. Takav je bio život. Nisam i strašno volim taj osjećaj iza scene. Jer mislim da je to stvarno velika uloga. Ne moramo svi biti vidljivi. Nekad je to i teret. Trebaš razmišljati što ćeš obući, kako ćeš izgledati. Uvijek je to teret. A biti svoj i biti dio te scene, to je izazov. Jer ti si dio jednog mozaika. Ja sam samo kockica u jednom mozaiku. Bez mene se može. Mislim, pjevači mogu i bez. Ali je divno biti dio tog mozaika. Jer je to kreativnost, jer je to kreacija. A ono što je radost života je kreacija, bez obzira kakva. I ja sad kad sagledavam i svoje pjevače, Bože, kad se sjetim svih njih, koga god sretnem, to je radost. Ja sam sad nedavno srela Viktoriju Džonlić, koja je isto pjevala, dolazila kod mene. To je bila eksplozija o sreći, ljubavi, sjećanja. Druženja sa Davorom Dragojevićem, sinom od Olivera, koji isto kod mene dolazio na pjevanje. To je ista emocija danas kao i prije 30 godina. Ili 26, nije 30, krivo govorim. Imamo još jedan poziv. Može. Hvala, nisi Marija, izvolite. Tko je s nama? Halo, hvala, Isus. Uvijek je. Samo malo da smanjim televizor. Može. Dobroveček, htjela bih vas pozdraviti sve u studiju, posebno našu dragu gošću Denis Vasi. Osobno je pozdajem, pa samo da izrazim čestitke na njenom predivnom životu sa suprugom i ovome svemu što priča jako me je taknulo. Inače sam susjeda bivša Bare. Znamo. Dobro večer, kako lijepo. Da. Kako lijepo. Divno je, sve je krasno, veliku životnu energiju ima. Divno je kao susjeda i poznajem je. Onako ne previše. Večera sam jako puno od njoj saznala i tako. I ono koliko je znam, sa mnom je izvrsna. Ja potvrđujem isto. Evo, hvala. Znamo se. Sve se zna. Hvala vam na pozivu. Hvala. Dakle, evo, širi se ovaj fan base. Upravo taj život, ja mislim da je to moja autentičnost. Ono što jesam, jesam. I iza scene, i ispred scene, i na sceni. Tu nema laži. I mislim da je to najveći uspjeh. Ono što je meni bilo zanimljivo, isto što si mi posvjedočila nekako, to je da zapravo tvoj neki nenametljiv način, da tako kažem, a prožet vjerom, je ljude čak dovoji do životne ispovjedi. Pa bih htjela to podijeliti malo. Pa ne znam koliko je primjereno,
ali možda zato što upravo je to vezano uz period kad je suprug otišao s ovog svijeta. Opet ništa, nikakva moja zasluga. U tom periodu, možda godinu i pol dana, su meni dolazili ljudi koje sam ja samo transportirala na životno ispovijed. To je bilo, ja sam zapisivala, bilo mi je zanimljivo, jer nisam mogla vjerovat da ja s takvom lakoćom, ja ono više kroz znaciju, pa znate šta, pa vi bi trebali na životno ispovijed, vidim da mama može. Jedan fini broj, to je nekih, mislim da je bilo u godinu nešto, 35 životnih ispovjedi. Ali nije moja zasluga. To je s takvom lakoćom. Mm-hmm. Čak kad sam ja auto kupovala, svašta je tu bila. Što je bilo kad si auto kupovala? Pa ja sam mladom gospodinu, ja sam rekla, znate šta, vi ste tako simpa, vi ste muljator. Naravno, kao svaki prodavač, pa mora prodati auto. Ne? Ja sam rekla, ali ste toliko simpatični, još samo da mi vas je odvesti na životnu ispovijed. I kad sam, on je rekao, gospođo Vasilj, kad napravimo ugovor, kad novci sjednu. I ja sad, kad su novci sjeli, kad sam preuzela auto, ja ono iza zancija kažem, a ispovijed, on kaže, gospođo Vasilj, kad? Sutra je otišao. Mislim, hoću reći, to nije nikakva zasluga, ali je divno da je postojala mogućnost. Da. Makar ponekad ne uspiješ. Ali to nije, to jednostavno je van moje sposobnosti. To je nešto čudesno. Što bi zapravo izdvojila u odgoju djece i u pedagoškoj karijeri, mm-hmm, da je najpotrebnije za nekakav zdravi rast, odgoj i obrazovanje djece, da bi oni izrasli u zdrave, autentične osobe? Da. Sad ovako, razlikujemo biti roditelji i odgajati djecu i biti pedagog i odgajati. Kao pedagog imaš puno veću mogućnost i upliv u tu djecu zato što si ti njima ono, autoritet u datom trenutku. Jel? Kod svoje djece to je malo drugačije. Si ti i emotivno uključen i onda se nekad i pogubiš. Kad bi podvukla nekako u dvije, tri riječi što je zasigurno je velika ljubav, dosljednost i djecu ojačati, dati im sigurnost. Kako? Kako? Da. Pa mislim da su pohvale jako dobre, zaslužene, ali isto tako i realna slika koju im moraš pružiti. Ali, kažem, razlikovno je, razlikovati treba roditeljstvo, jer nekad ne uspijemo kao roditelji ono što uspijevamo kao pedagozi. To je iskreno, ali velika ljubav. Mm-hmm. Velika ljubav i sigurnost. A sigurnost se, djeca osjećaju sigurnost. U odnosu, u obitelji, oni osjećaju. Ti ponekad sam rekla da možda kad odgojiš djecu da možeš sebi dati jednog dana i Oscara za glumu. Jel? Ponekad moraš i nešto odglumiti. Da. Pa nije jednostavno. Nije lako, vjerujem, biti roditelj. Meni kao djetetu je bilo vrlo bitno da vidim autentičnost kod roditelja, mm-hmm, i u donošenju njihovih odluka da su nekako jedinstveni. Njih, mm-hmm, dvoje kao muž i žena. I s druge strane da drže svoju riječ. Da, riječ, da. I kad kažu nešto, bila to kazna, bila to pohvala ili nagrada, ako si mi obećao, izvoli to i napraviti. Da. I ja mislim da tu je potrebno biti dosljedan, jer ako to ne napraviš, ti zapravo uzrokuješ nepovjerenje kod djeteta. Da. Na neki način. Ja mislim da je dosljednost, ali isto tako i dosljednost da djecu naučiš da moraju završavati svoje cjeline. Jer je to jako važno. Ti ne možeš odustajati uvijek. Dakle, djecu naučiti svojim autentičnim životom da moraš završiti cjelinu. I da ne možeš svaki malo nešto ostaviti. Mm. Moraš se suočiti.
A to je jednostavno, roditeljstvo je uvijek improvizacija. Nema pravila. Nema. Po meni je to samo spoj velike ljubavi, Bogom dane neke sposobnosti da prepoznaš i u pravom trenutku na pravi način reagiraš. Ali velika improvizacija. Mi imamo danas tečajeve, tumačimo kako treba u datom trenutku. Sve pada u vodu. Kad si emocionalno vezan. Ali kako zapravo pomoć djetetu, čovjeku danas da prepozna svoj poziv? Evo, baš taj životni poziv, mislim, i zanimanje s jedne strane. Da. Jer puno se toga nudi. Ok, pošalješ u glazbeno, pošalješ na sport, pošalješ u... Ali ko smo mi da znamo to prepoznati? Da li su roditelji kompetentni da to prepoznaju? Da li smo mi kao pedagozi, mi smo samo u svom nekom užem krugu? Ali ako sagledavaš tu djecu, učiteljice možda imaju najveći uvid koje predaju prva četiri razreda osnovne, pa su cijelo vrijeme s djetetom. Mi smo svi drugi uzimamo samo djelomično neke njihove sposobnosti. Roditelji ponekad nisu sposobni to prepoznati. Ja nemam odgovora za to. Iskreno nemam odgovor. Treba voliti djecu, treba im biti podrška i upravo to odlučio si tim putem završi. Pa nije kraj svijeta, ićeš nešto drugo, jel da? Nije sve konačno. Poziv se odabere i odustane se od njega. Vremena se mijenjaju, taj poziv nestane zbog tehnologije ovog. I ti moraš čovjeka naučiti da bude sposoban se uhvatiti u koštac sa svim i svačim. Ja mislim da je to najveća uloga roditelja. Jednog dana bićeš doktor znanosti, da, ali ako ne budeš to, bićeš nesretan. Ako ne završiš faks, bićeš nesretan. Zašto? Da, nije u tome ispunjenje. Nije uvijek. E sad, to je opet individualno. Sve je improvizacija. I roditelji dolaze, tata i mama, iz različitih obitelji, različitih pravila, ponašanja, različitih stremljenja, ideja. A oni iz tih različitih svjetova stvaraju novi svijet sa novim pravilima. Čija će biti pravila? Iz tatinog svijeta ili iz maminog? Kako to pomiriti? Ako ne ugasi se jedan ego. Da, da, da. S velikom ljubavlju. To je to. Dakle, samo velika ljubav roditelja može donijeti možda pravilnu odluku. Ali konačno, što je danas pravilna odluka? Sve je relativno. Da, s jedne strane je, a s druge strane opet se može pomoći da dijete u datoj situaciji osjeti sigurnost, voljeno je bez obzira tako je kojim putem krenu. Tako je. I roditelj će te podržati i onda će ti sam vidjeti jel ti ovo bolje ide ili ti ne ide, uvijek ćeš se moći prešaltati na nešto tako drugo, jer imaš tu sposobnost da si siguran u sebe. A to je ono što sam rekla, sigurnost. Da, da. Sigurnost, dati djetetu sigurnost i osposobiti ga za život. Evo, mi sad imamo običaj na kraju se malo pomoliti, prije nego što ćemo se posvetiti klanjanju pred presvetim koje slijedi nakon ovog razgovornog dijela. Pa evo, malo ćemo se umiriti, malo će se pustiti ova umirujuća glazba pa ćemo se kratko pomoliti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dragi gospodine Isuse, hvala ti prije svega na daru života, na tome što si nam podario da doživimo ovaj prekrasni svijet kojeg si ti stvorio. Pomozi nam vidjeti ovako kako što Denis vidi često puta tu radost u ljudima, da sami budemo radosni zato što postojimo i zato što postoje drugi oko nas, zato što postoji ovaj svijet i zato što se radujemo onom svijetu koji nas čeka. Molim te da makneš tugu koja često puta nastaje radi toga što ne možemo pustiti neke stvari, radi ega, radi toga što smo sebični. Molite, gospodine, da povjerujemo
da kad pustimo nešto, ti daješ nešto drugo, nadomještaš naše praznine, ispunjaš duhom svojim svetim. Evo, molim te, Gospodine, za sve one koji se bave glazbom, da njihova srca budu ispunjena ljubavlju, tvojom ljubavlju, i da ovaj svijet zapravo ispunjaju radošću i ljubavlju koja od tebe dolazi. Molimo te za sve glazbene i zapravo, možemo reći, nastavne pedagoge koji se bave djecom, da i njih vodiš kao učitelje, kao mentore, kao osobe koje trebaju usmjeriti jedan mladi život na životni put, da imaju ljubavi, strpljenja, a isto tako i radosti u sebi, i da budu temelj povjerenja uz roditelje za sve ono što slijedi dalje. Pomozi nam da u Hrvatskoj pogotovo imamo zdrave, jake, snažne osobe, individualce koji će znati proširiti to sve na zajedništvo, i da mi kao cjelina funkcioniramo u radosti, u miru, u ljubavi, u radu, u veselju i marljivosti. I evo, baš ti nekako molim da nas za kraj blagosloviš preko ovih ekrana i da pomogneš da svako od nas otvori srce za ono što od tebe dolazi. Po Kristu Gospodinu našem. Evo, s ovim mislima završavamo naš razgovorni dio emisije. Svakako ostanite s nama. Zahvaljujemo našoj Denis Vasilj koja nas je počastila svojim svjedočanstvom. I eto, zapravo samo želim reći, ostanite uz Laudato televiziju. I ti si moj.
sveti napoj srce povjerenjem, gdje god zoveš daj da krenem, po morima da hodam. Ti me vodi gdje su najveće dubine, di živje znam da spasitelj je ovdje. Duše sveti napoj srce povjerenjem, gdje god zoveš daj da krenem, po morima da hodam. Ti me vodi gdje su najveće dubine, gdje živje Gospodine Isuse Kriste, klanjamo Ti se i blagoslivljamo u presvetom oltarskom sakramentu. Zahvaljujemo Ti, Gospodine, na ovim milosnim trenucima koji su pred nama, da možemo biti s Tobom, da možemo biti pred Tobom, da Ti možemo donijeti sve naše nakane, potrebe, želje i ne samo naše, nego svih onih koji su se u naše molitve preporučili, kojima smo obećali našu molitvu i za koju smo dužni i odgovorni moliti. Ti znaš šta im je najpotrebnije. Hvala Ti, Isuse, na Tvojoj prisutnosti u presvetom oltarskom sakramentu. Ostanimo sada trenutak u tišini i postanimo svjesni toga da nas Isus gleda. On primjećuje svakoga od nas i duboko s ljubavlju gleda. Njegov pogled počiva također i na tebi. Ne moraš mu sada ništa reći, jer on sve zna o tebi. Zna sve tvoje probleme. Zna sva tvoja traženja, tvoje boli i radosti. Ne moraš mu ništa objašnjavati. Dovoljno je na početku ovog klanjanja da postaneš svjestan da te On sada s ljubavlju gleda i želi da u njemu smiriš svoj duh. On želi da mu sjedneš u krilo i da se na njegovom srcu odmaraš. Razmišljaj o tome da te On gleda i pokušaj osjetiti taj njegov pogled na sebi.
pouzdaj se u dobroga Boga koji te ljubi, koji brine o tebi, koji sve vidi, sve zna o tebi, koji može učiniti sve za tvoje dobro i za dobro drugih. On ništa drugo ne želi u ovom trenutku nego da se u njega pouzdaš, da mu povjeruješ, da se na njega osloniš, da mu povjeriš sav svoj dosadašnji život, sve brige, sva tvoja traženja, sve poteškoće. Ljubi ga s pouzdanjem, ne gledajući unatrag i budi bez straha. Približi se k njemu. Potpuno se njemu predaj. I on će učiniti u tvom životu velika djela. Samo ako budeš gledao više njega i njegovu ljubav nego svoju vlastitu slabost. Vjeruj u njega. Uzdaj se u njega slijepim i potpunim pouzdanjem i on će te voditi dalje. Jer on želi tvoj napredak i tvoj životni uspjeh. On ti daje blagoslov. Hvala ti, Gospodine Isuse. Svet je Gospod Bog.
Isusova ljubav nikad ne prestaje. On je vjeran u svojoj dobroti prema tebi. On uvijek iznova traži ono što je najbolje za tebe. Uzdaj se u njega. Uzdaj se u njega radosno i veselo i uvijek vjeruj da je on put k Ocu, da je on svjetlo u ovom svijetu tame. Samo u njemu i po njemu možeš naći to svjetlo koje će rasvijetliti tamu u tvom srcu. Samo u njemu možeš naći smisao svoga života. U njemu možeš biti sretan, ispunjen Božjom radošću i mirom, koju ti ne može dati ovaj svijet. Zahvali sada Bogu u svom srcu za sve darove koje si primio od Boga tijekom svog života i u posljednje vrijeme. Zahvaljujemo ti, Gospodine, za dar Marije, naše majke, za njezino povjerenje, za njezin primjer i uzor, a također za njezinu majčinsku brigu za nas kao svoju djecu. Marija je iskazala potpuno povjerenje u Boga kad je prihvatila da On raspolaže s njom u svom planu spasenja, usprkos njezine neznatnosti, jer je ona znala da je onaj koji je moćan može učiniti velike stvari u njoj i po njoj. Ona je povjerovala, rekla mu svoj da, nikad nije posumnjala. Molimo te, Gospodine, za baš takvo povjerenje u Boga, da se i u našem životu mogu dogoditi stvari koje su u Božjim planovima, da i mi možemo od srca dati svoj da za ono što je Bog u svojoj ljubavi pripremio za nas. Daj nam, Gospodine, odlučnost i Marijinu hrabrost da budemo spremni prihvatiti svaki put koji želiš da idemo, kako bismo izvršili Tvoju svetu volju. Hvala Ti, Gospodine Isuse. Krila
joj piješ iz vode. Da joj piješ iz vode. Da joj piješ iz vode. Divnoj dakle tajni ovoj, klanjajmo se smjerno mi. Stari zakon žrtvinovoj, nek se sada ukloni. Njera duši čovjek, kruh s neba dao si njima, koji svaku slast u sebi ima. Pomolimo se. Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio uspomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta tajstva tijela i krvi tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Isus, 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 Isus. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovljena Velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće.
Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, djevice i majke. Blagoslovljeno ime Marije, djevice i majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svetima. Amen. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Amen. Prečisto srce Marino, prepuno dobrote pokaži svoju ljubav prema nama. Prečisto srce Marino, prepuno dobrote pokaži svoju ljubav prema nama. Tvoga srca plameno, Marijo, neka siđe na sve ljude. Mi te beskrajno volimo, mi te volimo. Tvoga srca plameno, Marijo, neka siđe na sve ljude. Mi te beskrajno volimo. Mi te volimo, mi te beskrajno volimo, mi te volimo.